Ćao svima, ovo je zadnji video od sve te male stvari koje možemo, evo, osiguranje, to je nam ostalo. Recimo da vi prodate osiguranje zasebno od aranžman ili da neki putnik potraži ovo, a još nije uplatio preko vama i tako dalje. To možete da uradite, primjer. Imamo mjeseci, izaberete datum za kada putnik putuje, period, država gdje putuje, cijena osiguranja ova 10 eura, koje osiguračko društvo to radi, kakav je paket i da li ima franšiza ili nema. Ovo će se prikaže u ugovor. Ove su polinje opcionalne ipak. Idete sljedeći korak, a plaćanje su, ovo je plaćanje u cijelost, postojeći putnik, Trijana i idemo rezerviši. Kada to odradimo, imamo priznanica, ugovor, voucher vama ne treba za ovo i evo da ovo je plaćeno. To je to. Sljedeće video preminemo na podešivanje na ponudu. Hvala vam.